Jesen je 1941. Hitlerove trupe nezaustavljivo napreduju prema istoku i iza sebe ostavljaju pustoš. Zajedno s njima marširaju tisuće Hrvata u legionarskim jedinicama, poslanim u Rusiju iz novonastale nezavisne države Hrvatske kako bi se udobrovoljio nacistički saveznik. Poznate pješačke i zrakoplovne legije sudjelovale su u ovom osvajačkom ratu od ukrajinskih stepa do ruševina Staljingrada. No treća je skupina hrvatskih dobrovoljaca, danas gotovo zaboravljena Hrvatska pomorska legija, provodeći svoje zadatke dospjelo do samog ruba Europe, do Azovskog mora i prvih obronaka Kavkaza. Rimskim ugovorima potpisanim 18. svibnja 1941. godine nezavisna je država Hrvatska i formalno postala marionetom Kraljevine Italije. Osim što je Italiji predala čitavu dalmatinsku obalu do Splita zajedno s većinom otoka, NDH se ovim ugovorima obvezala i ukinuti svoju ratnu mornaricu na Jadranu. Rimski su ugovori predstavljali veliku sramotu za ustaški režim, kojim je kasnije na razne načine pokušavao doskočiti. Primjerice, ratna mornarica NDH formalno je nastavila postojati, premda isključivo kao riječna mornarica sa šačicom brodova na Savi i Dunavu. Krajem lipnja 1941. njemačkom je napadu na Sovjetski savez odlučila vojno pomoći i NDH. Ustaški je režim u slanju vojnih jedinica na istočni front vidio dvostruku priliku. S jedne strane, mogućnost dodvoravanja nacističkoj Njemačkoj u svrhu stvaranja protuteže talijanskom utjecaju u Hrvatskoj, a s druge strane prikupljanje vojničkog iskustva, posebice u onim granama oružanih snaga koje su pod talijanskim pritiskom ostale nerazvijene u samoj NDH. To se posebno odnosilo na gotovo nepostojeću mornaricu. 9.7.1941. godine za zapovjednika budućeg Hrvatskog pomorskog odjela, kako se službeno zvala Pomorska legija, postavljen je kapetan fregate Andro Vrkljan. Već je 17.7. prva skupina od 120 hrvatskih oficira i mornara krenula iz Zagreba za bugarski lučki grad Varnu, gdje su trebali biti opremljeni i proći potrebnu obuku. Legionari su dobrim dijelom bili dobrovoljci, ali bilo je i prisilno unovačenih. Prema originalnom dogovoru s njemačkom mornaricom, Kriegsmarine, hrvatski su legionari trebali biti odjeveni u hrvatske uniforme i boriti se pod zastavom NDH. Međutim, po dolasku u Varnu dočekala ih je stvarnost. Očekivale su ih njemačke mornaričke uniforme na koje će tek biti prikrpana značka sa šahovnicom, a hrvatska ratna zastava smjela se vijoriti jedino uz zastavu mornarice Trećeg rajha. Hrvatska pomorska legija neće imati nikakvu samostalnost u djelovanju, nego će biti u potpunosti inkorporirana u strukturu njemačke Kriegsmarine. Tako će ostati do kraja njenog postojanja. Legionari su u Bugarskoj ostali do sredine 9. mjeseca. Tijekom boravka u Varni sudjelovali su u nekoliko oružanih akcija protiv bugarskog pokreta otpora, predvođenog tamošnjom komunističkom partijom. Prva polovica legije je 29.9. stigla u ukrajinski grad Nikolajev, na ušću rijeke Bug u Crno more. Tamo su zaplijenili nekoliko plovila i započeli sa svojom prvom zadaćom, čišćenjem sovjetskih mina iz Nikolajevske luke. Krajem idućeg mjeseca dio legionara poslan dalje na istok, u Mariupolj na Azovskom moru, u koji su stigli nedugo nakon što ga je osvojila njemačka vojska. Kako se front pomicao prema istoku, tako je za njime išla i pomorska legija. Zajedno s nacističkom vojskom i mornaricom prema istoku su se kretale i njemačke Einsatzgruppen, sa zadatkom ubijanja židovskog stanovništva Sovjetskog saveza. Hrvatski su mornari pristigli u Nikolajev i Mariupolj upravo u vrijeme najvećih progona i egzekucije židova, pa su za nacističke zločine zasigurno znali iz prve ruke. Usprkos tome, sve do povratka u NDH nije bio zabilježen nijedan slučaj dezertiranja iz pomorske legije. U crnomorskim lukama legionare je zateklo i drugo razočaranje. Njemci su ih opremili samo zarobljenom sovjetskom opremom, i to pretežno starim prenamijenjenim ribarskim kuterima. U Mariupolju su s njima organizirali nadzor obale i oružanu pratnju ribarskih brodica tijekom ribolova. Krajem studenog mornari su iz Mariupolja prebačeni zapadno, u Geničesk, gdje ih je dočekala zima i smrzavanje Azovskog mora. Narednih nekoliko mjeseci nije bilo mrdanja. Crvena armija se krajem 1941. iskrcala na Krimski poluotok s namjerom deblokade opkoljenog Sevastopolja. U svom je napredovanju stigla u blizinu Geničeska, gdje je 170 hrvatskih mornara sudjelovalo u izgradnji bunkera i rovova za moguću obranu. Kako je Azovsko more bilo zaleđeno, i mornari su postali pješadija. Kada se more odledilo, mornari su se vratili na svoje brodove. Sovjetska ofenziva je propala do proljeća 1942. i osovinske su snage ponovno zavladale čitavim Krimom. S time su se razvile i sekcije Hrvatske pomorske legije u Jalti i Feodoziji na Crnomorskoj obali. Zadaci legionara na Azovskom i Crnom moru u to su vrijeme uključivali obranu obale od napada Crvene mornarice i traženje i polaganje mina. Tijekom jedne akcije polaganja mina, 19.4.1942. dogodila se i nesreća. Od eksplozije mine poginula su 22 oficira i mornara, a 6 ih je ranjeno.
Bio je to najveći gubitak života u jednom danu kojeg će legija imati na istočnom frontu. Kako se tijekom njemačke ljetne ofenzive 1942. linija fronta pomaknula daleko prema istoku, sve do Volge i Kavkaza, tako su bili spremani i planovi za preseljenje pomorske legije. Govorilo se čak i o njenom prebacivanju na Kaspijsko jezero, čim njemačka vojska izbije na njega. No ti su planovi bili ishitreni. Njemački Wehrmacht bio potučen do nogu u Staljingradu i 1943. započela općim povlačenjem osovinskih snaga prema zapadu. Rat se tako u punoj snazi vratio na Azovsko i Crno more. Početkom veljače 1943. pomorska je legija prebačena nazad u Varnu. Dio starog ljudstva je vraćen u NDH i zamijenjen novim dobrovoljcima, školovanim u Njemačkoj. Legija je također zamijenila i opremu. Predano joj je 12 novih ratnih ribarskih kutera. Trebalo joj je biti predano i nekoliko talijanskih motornih torpiljarki i patuljastih podmornica, ali je tu mogućnost odbacilo talijansko mornaričko zapovjedništvo. Sredinom 7. mjeseca 1943. legija je vraćena na Crno more, u sklopu 23. flotile lovaca podmornica. Osnovna joj je funkcija bila očita iz imena, zaštita transportnih konvoja od napada podmornica. Brodovi pomorske legije bili su opremljeni prislušnim aparatima za lociranje sovjetskih podmornica i dubinskim bombama za njihovo uništavanje. Područje operacija legije u ovom je razdoblju bila crnomorska obala između Bospora i Krima. Uloga transportnih konvoja dodatno je porasla nakon što je Crvena armija u jesen 1943. odsjekla Krim od ostatka osovinskih snaga na istoku. Zajedno s time pojačavala se i aktivnost Crvene mornarice u napadima na osovinski lanac opskrbe, što je značilo i sve više posla za hrvatske legionare. Oni su svojim akcijama imali i uspjeha i neuspjeha. Sudjelovali su u potapanju 3 sovjetske podmornice i rušenju 10 aviona, ali u borbi poginulo je 39 hrvatskih mornara, a brodovi u konvojima su često bili potapani od strane Crvene mornarice. Posljednje su akcije hrvatski mornari u sklopu 23. flotile lovaca podmornica izveli u travnju i svibnju 1944. godine, prilikom evakuacije njemačkih i rumunjskih trupa s Krima kojeg je u to vrijeme oslobađala Crvena armija. Sredinom svibnja legionari su ponovno okupljeni u Varni, odakle su 15.5.1944. krenuli vlakom prema Zagrebu. Prilikom prolaska kompozicije kroz Srbiju, legiji su zaštitu od partizanskih napada ponudili četnici Draže Mihajlovića. Ipak, u večer 19.5. kompoziciju su napali nepoznati napadači, dok je stajala u Brzanu u dolini Morave. Jedan je mornar tom prilikom bio ranjen. Bio je to posljednji gubitak legije prije povratka u NDH. Hrvatski pomorski odjel vratio se u Zagreb 21. svibnja 1944. nešto manje od 3 godine nakon polaska na istočni front. U međuvremenu je kapitulirala fašistička Italija i NDH je pokušavala formirati svoju mornaricu na Jadranu. U tome je imala velikih problema, od opremanja do kadroviranja. Među mornarima nove mornarice bilo je mnogo partizanskih simpatizera, zbog čega je bila smatrana nepouzdanom. Bivši legionari su zato poslužili kao iskusna i lojalna jezgra oko koje se trebala izgraditi nova ustaška mornarica. Partizani stoga prema njima uglavnom nisu imali previše milosti, dok su ostale mornare bez problema prihvaćali u svoje redove. Nekadašnji su legionari podijelili sudbinu ostatka mornarice NDH. Nakon što su ju Njemci formalno raspustili krajem 1944. zbog konstantnog dezertiranja, dio legionarskog kadra je prebačen u kopnene jedinice NDH, a drugi je dio ostao na brodovima u sklopu Kriegsmarine. Oni su se borili s Njemcima sve do ulaska Jugoslavenske armije u Trst, u zadnjim danima Drugog svjetskog rata. Dio legionara uspio pobjeći na zapad, uključujući zapovjednika legije, Andru Vrkljana. Vrkljan je u emigraciji ostao ponosan na ulogu legije u ratu, usprkos tome što je i sam spominjao genocidni karakter nacističke okupacije Sovjetskog saveza. U samoj Hrvatskoj je pomorska legija gotovo zaboravljena. Kroz nju je prošlo tek nekoliko stotina mornara i u široj slici Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji činila je tek usputnu zanimljivost. Njena puna priča još se uvijek treba istražiti. U Novačkoj školi naših plovnih snaga marljivo se izobražavaju hrvatski mornari.